Delegacija vlade Srbije, predvođena premijerom Aleksandrom Vučićem, sletjela je nešto prije 18 sati na Sarajevski aerodrom. Svečani doček planiran je za sutra u 9 sati na platou ispred zgrade institucija Bosne i Hercegovine, nakon čega će uslijediti i zajednička sjednica Vijeća ministara i vlade Srbije. Kolegica Ermina Sadiković je ispred hotela Evropa, gdje bi uskoro trebala početi i radna večera. Domaćin je predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić. Ermina, je li bilo izjava za medije? Ognjene, do ovog trenutka nije bilo nikakvih obraćanja javnosti ni predstavnika Bosne i Hercegovine, dakle Denisa Zvizdića, ni premijera vlade Srbije Aleksandra Vučića. Prva obraćanja javnosti, prve izjave možemo očekivati tek sutra, nakon što završi, kako si najavio, svečani doček premijeru Srbije Aleksandru Vučiću i nakon što završi zajednička sjednica. Upravo je ta zajednička sjednica od izuzetne važnosti. Poslaće se dobra poruka Evropskoj uniji, tako juče rekao predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić. Dakle, osnovni fokus cjelokupne posjete i cjelokupne zajedničke sjednice jeste da će se podržati taj put dvije zemlje ka Evropskoj uniji. Zajednička sjednica vlade Srbije i Bosne i Hercegovine značajna je i u institucionalnom smislu, zato što se radi o dvije susjedne države koje imaju brojna otvorena pitanja. Jedna drugoj su i nekako najznačajniji vanjsko-trgovinski partneri. U tom smislu bit će govora i o zajedničkom nastupu na trećim tržištima. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić kazao je kako bi posjeta vlade Srbije trebala biti dobra poruka ne samo za domaće investitore, već utoliko veća za strane investitore. Ono što je jako bitno kada je u pitanju zajednička sjednica jeste da će posebna pažnja biti obraćena na taj transportnu mrežu između Bosne i Hercegovine i Srbije. I sam Zvizdić je jučer kazao, citiram, da će u fokus treba staviti zapravo buduću izgradnju željezničke pruge na relaciji Beograd-Sarajevo, transportni cestovni pravac na relaciji Novi Sad-Šabac, granicu Bosne i Hercegovine i trasu kroz Bosnu i Hercegovinu, te u oblasti energetskog sektora, to je tretman rijeke Drine. Ono što je također važno, što će sutra biti na dnevnom redu sjednice, jeste i potpisivanje četiri vrlo važna protokola. Među ta četiri protokola je i protokol o traženju nestalih. Naravno, kada se okonča cjelokupna posjeta premijera Srbije Bosni i Hercegovini, tada se očekuje negdje u narednom periodu da će biti održane i sjednice sa vladom Crne Gore, a potom i sjednice sa vladom Republike Hrvatske, naravno nakon što završe izbori.